Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Ugleda Isusa, prolazio i reče, evo jaganca Božjega. Te njegove riječi čula ona dva njegova učenika, te pođoše za Isusom. Isus se obazre i vidjevši da idu za njim, upita ih, što tražite? Oni mu rekoše, rabi, što znači učitelju, gdje stanuješ? Reče im, dođite i vidjet ćete. Pođoše dakle i vidješe gdje stanuje i osadoše kod njega dvojice koji su čuši Ivana pošli za Isusom, bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. On najprije nađe svoga brata Šimuna i reče mu, našli smo Mesiju, što znači Krist, pomazanik. Odovedoše ga Isusu, a Isus ga pogleda i reče, ti si Šimun, sin Ivanov, zvaćeš se Kefa, što znači Petar Stipan. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, čestih pitanja koje sam, pa čak bi rekao i u mnogim žalbenim žalopojkama, je kako privući ljude Bogu. Tu posebice mislimo na članove naših obitelji, za one koje smatramo da nisu dovoljno blizu Boga, da nisu u tolikoj blizini da su praktično više odjeljeni od Boga. Jedno od čestih pitanja je to upravo starijih, koji su pomalo nezadovoljni stanjem u svojoj obitelji, u kojoj, kako kažu mlađarija, ne sluša. Oni odlazi se možda radije na neka druga mjesta, nego da se dolazi u crkvu. Što mi možemo napraviti, brate i sestre? Ne možemo napraviti ništa. U jednoj zemlji Latinske Amerike ova godina je proglašena misionarskom godinom kršćanske inicijacije, gdje svaki kršćanin, posebice onaj koji se smatra bliskim Bogu, ali tu neku drugu zemlju, nego misliti u sakramentima kršćanske inicijacije u svojoj sredini, tamo gdje jesu. To misionarenje je prvenstveno u svojoj obitelji. Ali da bi mogli shvatiti, volimo zvati vjernicima, mi moramo poznati što je to Božja riječ, u kojima ako sudjelujemo, možemo nešto pridonijeti, a možemo s druge strane učiniti poprilične štete. Pogledajmo prvo čitanje. Prvo čitanje govori kako je Samuel, koja je gospodina, pa ga je ostavila kao dar. Bog se objavljuje Eli. Preko njega, nego i direktno, poziva na vrijednost. I onda se u tom trenutku zaustavlja i kaže, kada te sljedeći put pozovem ili kad čuješ glas, reci, govori, gospodine, sluga tvoj sluša. Je li Eli želio prisvojiti? To je jedno kada poučavamo kršćanskim vrijednostima svoje ukućane. I kada god pokušavamo prisvojiti, mi u biti činimo svoju reklamu, a ne Božju milost. Drage žene, drage bake, često vidimo u rukama imate krunicu. Zašto je imate? Postavite to pitanje sebi, zašto je imate? Imate kao sredstvo svoje molitve ili znak pokazivanja
kakvi ste molitelji. Vi koji ste stavili križ oko vrata, ili koji ste, neki znaju tetovirati križ, krunicu, ili veljo koji sveti detalj na svoje tijelo. Zašto to činite? Postavite se pitanje. Činite da se s tim hvalite, jer čim se hvalite, vi prisvajate vrijednost koja vam treba poslužiti da vas izgradi kao bitnu osobu. Ako bi našu pripadnost Bogu način dokazivanja, Isus lijepo kaže, primili ste svoju plaću, niste autentični. Evanđelju, gdje Ivan, koji je auditorija, da mnogi žele biti oko njega i oni koji su postali njegovi učenici su presretni, oni primjećuju da taj Ivan ili traži svoje. Ivan koristi mogućnost onima koji su oko njega navijestiti dolazak jačeg od njega. Čak u tolikoj mjeri da kaže da nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. Pazite, imamo tako često situaciju gdje neko kaže, a ja nisam dostojan primiti hostiju na ruku, ja sam grešan čovjek. Pa ako nisam na jezik, u čemu je razlika? A puno se toga rukama dira, puno se toga jezikom zagadi. Dostojnost ili nedostojnost je u biti pasti i ostavljati oko sebe plodove dostojne obraćenja. Nažalost, dostojnost ili nedostojnost nam postaje nekad opet neka. Pa ćemo stvoriti neku svoju sliku koju ćemo uljepšavati u nekom dijelu dostojnošću, u nekom trenutku nedostojnošću. To je igra u kojoj Bog riješiti mu remenje, susreće također ponizno Krista koji staje pred tog istog Ivana i zaiska krštenje obraćenja za znak drugima. Se s tim hvalio, nego da bi onoga koji je zajedno s njime kleknuo, ohrabrio u tom dobrom dijelu. Kada dijete vidi kako otac i majka, tada ostavlja taj isti roditelj na svoje dijete toliki znak da je puno veći bilo koje riječi. Sveti Franjo Asiški ima jako zanimljivih anegdota svog bratom, subratom i svoje zajednice propovjedati evanđelje u jedno mjesto i oni su samo pre da neki način sudjeluje, ostao iznenađeni. Kaže Franjo, pa mi smo samo prošli, ništa nismo rekli, samo smo ljude pozdravili, ništa više. A on se nasmije i kaže, e moj brate, ako bi netko propustio ili ne primijetio iz ovog našeg, znate kako je lijepo kada netko možda za nas pomiže, ti si malo drugačiji, ti si malo tajanstveniji, ti si malo mirniji. Većina od bitnih odlika, bez velikih riječi, bez velikih vika, bez velikih pokreta, koliko se činilo i pokora, pa da se isto tako nije puno učinilo. Zašto? Zato što su te manifestacije postale same sebi svrha. Takav je običaj, to mora se napraviti. Inače će svijet propasti. Ma može se to napraviti, ali od toga ostane samo organizacijski dio, a ne onaj duhovni dio, brate i sestra. Pazite gestu Ivanovu koju čini prema svojim učenicima. Kada primjećuje Isusa, čini tako jednostavnu gestu. Kaže,
praktično je s tom kratkom rečenicom potvrdio nije da ta dvojica učenika koji su s Isusom, sa Ivanom, napuštaju Ivana i idu za Isusom. I onda kada se Isus okreće, kaže što tražite, a oni mu kažu učitelju gdje stanuješ. Ovo pitanje može zvučati tako nebitno, ali je to pitanje u biti znak da čovjek kad dođe pred Boga istinski ne zna što bi upitao, a da pri tome ne radi svoju reklamu, ne radi svoju teatralnost, nego jednostavno upoznati Boga u osnovnim stvarima, gdje stane. A Isus im opet jednostavno odgovara i kaže, dođite i gdje ćete. I oni odoše za njim i svidje im se i ostanu s njime. I onda, brate i sestro, nakon toga vraćaju se u svoju stvarnost i traži, našli smo Mesiju. Što znači Krist pomazani. Kaže, jedan od ove dvojice bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. Sad pazite jedne jako zanimljivog detalja. Kada je Andrija doveo svog brata Šimuna, Andrija je prvi. Kada je doveo brata Šimuna, onda Isus kaže, ti si Šimun, sin Ivanov, a zvaćeš se Kefa, što znači Petar stijena. I taj Petar koji nije bio prvi koji Isusa susreo, postaje prvi. A da se pri tome Andrija ne ljuti. E, moje brate i sestre, koliko ovdje ima škole za naš život? I koliko mi u toj školi činimo loših poteza? Upravo zbog tih nekih navika i statusnih simbola koje je ne dao Bog da netko dirne. Inače će dobiti po glavi. A pri tome činimo loše stvari. Jedna od loših navika mnogih ljudi, dolazimo od crkvi, je nepomičnost. Ne dao Bog. Jesmo li svjesni da nekad s tom gestom prisvajamo Boga? Mišćaltare, to je moje mjesto. Tu sam ja sjedio 100 godina. Tako navikao, tako mora to biti, inače župniče otpadaš. Bili su to odobrio? Te stvar je, mora biti onako kako sam ja zamislio. Četvrta stvar, možemo je nabrajati do iznemoglosti, situacije u kojima mi pred Božji navještaj u biti stavljamo prepreke. Sad dolazi jedno bitno pitanje. Kada se vratim nakon mise, nakon susreta sa živim Bogom, ne nakon svađa, susret sa živim Bogom, hoćemo li mi svojim pristupom pokazati promjenu onima koji su ostali kod kuće? Recimo, primjer, ako se sjećamo kada je Zaharija, Ivanov otac, prinosio žrtvu u hramu. I onda je imao viđenje u hramu. I onda susret s Gospodinom. On drugačiji. Je li netko može posvjedočiti sebi, ne drugome, nego sebi? Ovo pitanje svatko treba od nas postaviti. Je li netko, kad dođemo u kući mislima, istim pokretima, istim navikama, kakvu poruku mi koji smo došli na misu prenosimo onima koji nisu bili na misu? To je navještaj, brate i sestro. To je navještaj. Žalosno je ako će crkva biti prepuna kada se nešto dijeli, ono što nema. Kada se dijelu neki poklon, ovo nema problema, doćemo. Kada je niz stvari koje se dijeli, dijeli se sve. Ali dijeli se na svakoj misi živi Bog, a pusti to. I upravo kada u tom dijelu stavljamo živog Boga, potpusti to, mi nemamo što primijeti. Mi u biti činimo jednu naviku ili neku zapovijed
spomeni se da svetuješ dan Gospod. Ako ne budeš na misi, Bog će te karati. Tako možda ne kažem onima koji nisu došli na misu. Oni koji su to čuli, znate kako su se prepali, na način da su se okrenuli na drugu stranu kreveta i nestali spavati. Onog trenutka kada nas sa živim Bogom u riječi Božjoj bude susret koji nas mijenja, tada ćemo doći u moguću situaciju prenijeti radost Božju, prenijeti viđenje s Bogom, prenijeti radosnu vijest koju Bog preko nas želi prenijeti drugima. Ajme onoj crkvi koja samo vanjskom ili unutarnjom ljepotom privlači ljude, to su znatiželjnici. Ajme onom svećeniku koji u crkvu privlači samo nekom svojom dobrom propovijedi. Jer postaje ko neki mag za kojim će trčati gdje je. A istovremeno neće shvatiti što je možda dobro mislio i rekao, svjedočio. Bio na službi da smo jednog jako poznatog svećenika kojeg neprestano treba puta u godinu dana dovesti u župu da ima duhovnu obnovu. Skupila se masa svijeta. Masa svijeta se skupila. I počeo taj svećenik svoju katehezu. Da je on prije par mjeseci iste riječi govorio, to jest očito što je pripremio, zaboraviši da je to govorio par mjeseci prije, da on ponovo ponavlja. I na prvoj pauzi mu kažemo, čuj, pazi, to si ga prošli put. Ja, ljude koji su došli, koji ga slušaju, koji ga čitaju, koji ga nema što, ono, on je pojam. Pitam ih ja, jeste kad ovo, kako je on govori? Odlično. Jeste kad ovo čuli? Nikad. Eto, tu je problem. Ajme svećeniku koji zbog svoje kreativnosti privlači ljude. Taj postaje mag. A kod Boga nema maga. Bog dolazi u tišini svakodnevnice u kojoj je život kojeg živimo može biti bolji. I koje bi radosti, brate i sestro, bilo kada bi svatko od nas, dolazeći kući, jednostavno ono što je doživio na misi, sačuvao za sebe. Ne govorio ništa. Da jedini spomen o crkvi i misiji današnjeg dana bude to što je zvonilo zvono i to što je prenosila kamera. Ništa više. Da mi koji smo prisutni ne govorimo što smo danas doživjeli, nego da to oblikuje nas. I da onda plod našeg oblikovanja bude svjedočenje drugima. Vjerujem da bi se tu mnogo stvari promijenilo. Počevši od mene, a onda dalje prema vama. Mi smo ušli u ovo vrijeme kroz godinu, vrijeme u kojem nemamo tih nekih izvanjskih jakih motiva osim one naša par tjedana. Sad imamo to u kojem svojim životom možemo pokazati da smo susreli Gospodina. I da istovremeno one ljude koji smo svojim primjerom privukli Gospodinu ne prisvajamo, nego rado Bogu dajemo kao poklon, kao što je Samuelova majka svog sina dala Bogu u službu. A Bog nek s njime učini što smatra najboljim. Drage žene, drage majke, vi koji volite imati krunicu i s tim upozoravanjem tjerati Boga iz svoje djece, nego radije s tom krunicom u tišini molite Božji blagoslov. Budite zagovornici pred Bogom za svoju djecu. A Bog će pronaći način kako privući svakog koji se udaljio ako on ili ona želi. Amen.